Primjeri pretraživanja. Jedna od najjednostavnijih metoda je batimetrična metoda, posebno primjerena za strmo dno, pri čemu imamo samo informaciju na kojoj dubini je predmet bio izgubljen. Pretraživanje izvedemo tako da pratimo dno ne mijenjajući dubinu. Područje pretraživanja neka bude veće, a točka koja je procijenjena kao stvarno mjesto gubljenja predmeta neka bude u sredini. U tom primjeru pretraživanje započinjemo u jednom od kuteva na dubljoj strani područja koje pretražujemo. Početni smjer izvedemo prateći dno na konstantnoj dubini. Kada dođete do kuta na drugoj strani, smanjite dubinu i pratite dno sa udaljenosti koja je ovisna o vidljivosti, te se vratite na drugu stranu po toj novoj dubini. Na taj način pretražite cijelo područje. Ta metoda pretraživanja nije potpuno simetrična i zato je donekle neprecizna. Činjenica je da ne zahtjeva upotrebu kompasa ili užeta. Kružno pretraživanje također ne iziskuje upotrebu kompasa, a i više je simetrično. Jako opterećeno ciljno uže na točci za koju pretpostavljamo da je stvarno mjesto gubljenja predmeta predstavlja početnu točku pretraživanja. Ta nam točka predstavlja centar, a udaljenost od nje određujemo tankim užetom koje vežemo na ciljno uže te si tako omogućimo slobodno kružno kretanje po području pretrage. Referentnu točku odredimo pomoću užeta ili utega. To označuje točku sa koje ronioci proširuju područje svoga pretraživanja. Ronioci otplivaju u prvi krug tražeći predmet na dnu. Svaki put po dovršenom krugu vratite se do referentne točke te se odmaknite od sredine na udaljenost ovisnu od vidljivosti. Kada dosegnemo referentnu točku, ispustimo određenu dužinu užeta i napravimo novi krug, koncentričan prethodnom krugu. Taj postupak ponavljamo svaki put ispustimo određenu dužinu ovisnu o vidljivosti dok ne završimo pretragu područja. Polukružna tehnika pretraživanja pojednostavljena je kružna tehnika. Zamislite si na primjer da je nešto palo s mola. U tom primjeru ne možemo izvesti kružnu tehniku jer nam je uron ograničen molom, zato radimo polukrug. Pri svakom pretraživanju koje uključuju ravne linije upotrebljavamo kompas umjesto užeta. U metoda pretraživanja jedna je od najjednostavnijih. Nakon što se dogovorite o veličini područja pretraživanja, započnite na jednoj strani i plivajte u ravnoj liniji koja će biti dužine između 20 i 40 zamaha peraja. Na kraju smjera se okrenite za 90 stupnjeva te preplivajte jednaku ili malo manju razdaljinu nego što je vidljivost. Ponovo se okrenite i plivajte smjer iste dužine paralelan prijašnjem smjeru. Kod te metode može se desiti da na nas utječe struja. Kako bi smanjili njezine učinke, najbolje je upotrijebiti uzorak kod kojeg se gibanje u stranu izvodi nasuprot struji. Još jedna tehnika, ovaj put uz upotrebu kompasa, je kvadrat. Ova tehnika može se izvoditi samo u slučaju da nema struje.